Zastupnika HNS-a i nezavisnih zastupnika, uvažena zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj. Poštovani potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege, iako svjedočimo brojnim promjenama u našem društvu, jedna stvar ostaje stalna. Nažalost, poražavajuća je statistika nasilnog ponašanja prema ženama se ne mijenja, unatoč zadovoljavajućem zakonodavnom okviru i brojnim javnim raspravama. Naime, već godinama svaki 15 minuta u Hrvatskoj jedna žena doživi neki oblik nasilja. Zastrašujuća je i alarmantna činjenica da nasilje postaje sve brutalnije i opasnije po život žena. Samo tijekom ove godine u Hrvatskoj je prema javno dostupnim podacima ubijeno 12 žena. Dok se u ovim mjesecima pandemije poziva na odgovornost i ostanak u domovima, paradoksalno je da taj isti dom postaje najopasnije mjesto za žene i djevojčice diljem svijeta. Danas obilježavamo Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama kako bismo potaknuli jačanje društvene svijesti i odgovornosti o potrebi prijavljivanja i sankcioniranja nasilnih oblika ponašanja. Stoga je trenutak i da na ovaj današnji dan jasno i glasno pošaljemo poruku nulte tolerancije prema svakom obliku nasilnog ponašanja. Nasilje nad ženama problem je koji se tiče svih nas. Ono je postalo jedno od najraširenijih i najsramotnijih oblika kršenja ljudskih prava. Ono ne poznaje nacionalne, kulturne ili statusne razlike. Događa se i u kući, ali isto tako i na ulicama, te kao takvo stoji na putu napretka našeg društva prema jednakosti, ravnopravnosti i miru. Jer dok živimo u društvu koje tolerira ubijanje, brutalno premlaćivanje i omalovažavanje žena, u društvu u kojem se relativizira njena žrtva, gdje se u slučajevima nasilja u obitelji izdvaja žrtva, a ne nasilnik, gdje se svakodnevno mora podsjećati na ulogu žena i njihovu ravnopravnost, ne možemo reći da idemo naprijed. Nemojmo stoga šutjeti i okretati glavu. I kao pojedinci i kao društvo imamo obavezu osuditi svaki oblik nasilnog ponašanja i dati podršku žrtvama, ne samo deklarativno i po potrebi, jer svaka žena i djevojčica ima pravo na sigurno okruženje i život bez nasilja. Cilj kojem moramo težiti je solidarno i pravedno društvo u kojem će se žrtvama pružiti puna podrška, a istovremeno će se odlučnije sankcionirati nasilnik. Obveza svih nas je da kontinuirano potičemo međusobnu suradnju u suzbijanju i sankcioniranju nasilja, da ne zatvorimo oči i ne šutimo na razne oblike nasilnog ponašanja, već da osiguravamo podršku i zaštitu žrtve te zajedno edukacijom i prevencijom gradimo otvoreno i tolerantno društvo u kojem se poštuju ljudska prava i različitosti u kojem će se žene osjećati sigurno i uvažavano. Jer odgovornost za svaku novu žrtvu je na svima nama. Hvala. Hvala.